przeszły. Wiem, Mani od owich sandwicha. Kolko ty iść? Ewa, ja danas liliśka. Ja jeszcze będę. Też te wygląda, że znam badę. Dakle, danas je sukladno odluci vlade nastupila besplatna ili subvencionirana prehrana za sve učenike osnovnih škola. U našoj školi je subvencionirana i besplatna jer mi imamo kuhani obrok koji služimo već drugu školsku godinu, koji je nešto skuplji od ovih 10 kuna koliko vlada je odlučila. Imamo također mliječnik koji je u toj cijeni. Što se trenutno tiče prostornih i kadrovskih uvjeta, nije nam velika promjena, nešto je porastao broj jednih i drugih obroka, ali sa naše dvije kuharice i svim uvjetima drugim koje imamo, mi trenutno to možemo servisirati. No, ukoliko bi ove mliječne obroke počeli sami pripremati, umjesto što sad imamo dobavljača, sigurno ćemo trebati još jednog djelatnika, pomoćno osoblje ili kuharicu. To ćemo vidjeti ovisno o iskazu želja roditelja. Inače, dobra odluka, podržavam i svima želim dobar tek.